Ujutro umjereno do pretežno oblačno, na jugu samo ponegdje slaba kiša, oko rijeka i po kotlinama ponegdje magla. Tokom dana promjenljivo oblačno uz sunčane periode i malo toplije. Slaba kiša će padati samo ponegdje na jugu. U pojedinim predjelima na sjeveru magla i niski oblaci zadržat će se duže tokom dana uz svježije vrijeme. Krajem dana novo na oblačenje sa zapada koje u noći donosi slabu kišu. Maksimalna temperatura vazduha danas je bila od 7 do 17 na jugu i istoku, dok će sutra biti od 13 do 17 u višim predjelima i mjestima sa maglom od 9 stepeni. U srijedu na oblačenje koje se premješta od zapada i juga ka istoku i donosi kišu. U prvom dijelu dana kiša će biti slaba i povremena, a ponegdje padavine jačaju prvo na jugu i zapadu, a zatim i na istoku. Uveče u Hercegovini obilnije padavine. Maksimalna temperatura vazduha od 10 do 16 stepeni na istoku. U četvrtak ostaje oblačno sa kišom uz temperaturu od 9 do 14 stepeni, dok se i u petak zadržava kišovito vrijeme uz temperaturu od 8 do 13 stepeni Celzusovih.